Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u vijesti Slavonsko-brodske televizije. Općina Pocrkavlje proslavila je jučer svoj dan 30. obljetnicu osnutka i 32. obljetnicu formiranja legendarne 108. brigade. U svečanu sjednicu općinskog vijeća u Novom vatrogasnom domu odana je i počast svim poginulim hrvatskim braniteljima polaganjem vijenaca na spomenik 108. brigade ispred zgrade općine. Uz brojne realizirane razvojne projekte, načelnik općine Tomislav Trtanj najavio je dogradnju dječjeg vrtića Bambi i izgradnju novih šumskih puteva. Kroz tjedan, dva dana raspisujemo natječaj za dogradnju dječjeg vrtića, znači za još jednu skupinu, to je jaslička skupina, vrijednost negdje oko 4 milijuna kuna, odnosno ili negdje oko 600 tisuća eura. To bi trebalo biti realizirano u sljedećih godinu dana, tako da je ovaj dio koji sada imamo, 3 do 6 godina imamo dvije skupine, vrtić je pun, imamo negdje oko 45 djece u vrtiću, tako da zaista je vrtić i opravdao svoje postojanje. Možda još jedan od bitnih projekata je isto tako realizacija projekta šumske ceste, znači to je vrijednost isto negdje oko 600 tisuća eura, to je sad u izgradnji, nadam se kroz mjesec dana da bi to mogli privesti kraju, tako da će općina biti bogatija za nekih 4 km šumskih cesta koje će zasigurno i povećati kvalitetu tih ljudi koji ih koriste. U općini Rešetari prije nekoliko mjeseci osnovana je udruga branitelja Domovini vjerni. Kao jednu od prvih aktivnosti pokrenuli su obilježavanje Dana branitelja. Jučer je po prvi puta održano obilježavanje ovoga dana. Započelo je svetom misom, nakon čega su položeni vijenci za 26 poginulih hrvatskih branitelja s područja ove općine, ali i za prvog hrvatskog predsjednika doktora Franju Tuđmana. Udruga već sada okuplja više od 100 članova, a očekuju i nove. Dugi niz godina smo u općini Rešetari željeli i htjeli imati svoju udrugu branitelja. Normalno, dugo godina je bilo, što mi kažemo, nesuglasje ko će biti predsjednik, ko neće i tako dalje, sve ono što ide u tom dijelu. Međutim, ipak smo uspjeli prije evo, neke dva mjeseca, osnovali smo svoju udrugu, trajalo je to negdje više od pola godine dogovora, sastanaka, inicijativnih odbora, upisa članova kako bi krenuli kao inicijativni odbor i napokon smo uspjeli. U tim sastancima i na prvoj skupštini udruge branitelja na osnivačkoj doneta je odluka gdje će 28.6. biti proglašen kao dan branitelja općine Rešetari. To smo mi isto na općinskom vijeću općine Rešetari potvrdili. Evo, današnjim danom smo prvu godinu zajednički proslavili ovu jednu za nas vrlo bitnu obljetnicu. Veći broj asistenata i veće plaće, veći broj osoba koje bi mogle koristiti uslugu osobne asistencije, proširivanje kruga korisnika za koje se može ostvariti pravo na status njegovatelja. To su samo neke od izmjena koje donose novi Zakon o osobnoj asistenciji i Zakon o socijalnoj skrbi. Na snagu stupaju prvog dana srpnja, međutim iz udruga već sada stižu upozorenja da izmjene neće riješiti probleme. Iz udruge Sjena poručuju da će u problemu ponovno ostati oni u najtežoj situaciji kojima je potrebna cjelodnevna njega. Jedna od velikih nelogičnosti ovog zakona o osobnim asistentima je taj da recimo osobe koje su sa Bartolovim indeksom od 0 do 20, to su osobe koje su u budnoj komi, koje ne mogu micati ni rukama ni nogama, uvjeti da bi ostvarili maksimalnu satnicu vam je da žive samostalno. Pa iskreno ne znam nijednu osobu u Republici Hrvatskoj koja živi samostalno u takvom stanju da bi ostvarila tu satnicu. Jako veliki minus je ovog zakona je što vladajući i dalje ne vide da osobe s invaliditetom žive od ponedjeljka do nedjelje 7 dana u tjednu, a ne 5 dana u tjednu, kako je sva ova satnica i fokusirana. Neumorni biciklistički entuzijasti iz udruge Abakus iz Orijovca nakon uspješno održane Cro Ultre na 24 sata, sada su krenuli na svoj prvi memorijalni ultramaraton koji je posvećen poginulim i nestalim hrvatskim braniteljima u Domovinskom ratu. Krajnji cilj je Dubrovniku koji planiraju doći u subotu 1. srpnja te bi na taj način odvezli 5 etapa u 5 dana. Na svom putu dugačkom 950 km članovi biciklističke udruge Abakus iz Orijovca od Ovčare pa sve do Dubrovnika položit će vijence i zapaliti svijeće na svim spomenicima koji su posvećeni poginulim hrvatskim braniteljima u Domovinskom ratu.
S Ovčare je na ovaj ultramaraton krenulo 8 biciklista. Sve što se je događalo, strašno je. Strašna je priča i danas smo baš na putu iz Ovčare do Vukovara, do Tornja, gdje smo se prvi put uslikali. Pričao sam sa jednim gospođom i on kaže da kakve stvari su se događale, da se to nikad ne smije zaboraviti i zato su takve manifestacije koje mi radimo uvijek dobrodošle i uvijek se moraju održavati. Vrijeme danas sunčano i vrlo toplo. U unutrašnjosti mjestimice slab i umjeren dnevni razvoj oblaka, dok će ujutro lokalno biti kratkotrajne magle. Vjetar većinom slab. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 25 i 30 Celzijevih stupnjeva. Toliko za danas u vijestima. Ostanite i dalje uz naš program. Ugodan ostatak dana i doviđenja.